Ostanimo stajati samo na trenutak u molitvi. Pognimo svoje glave. Naš milostivi nebeski Oče, mi smo privilegirani ljudi večeras da možemo gledati u Tvoje slavno lice i Tebe zvati našim Ocem. Znajući da smo prešli iz smrti u život, jer nam Duh Sveti svjedoči da smo sinovi i kćeri Božije. I On je naš svjedok da smo prešli preko te granice, jer stvari ovog svijeta koje smo nekad voljeli i cijenili, sad su mrtve. I podignuti smo iznova s Kristom i zajedno sjedimo na nebeskim prostorima u njemu, uživajući u njegovoj prisutnosti. Kako ti se zahvaljujem za to. I večeras ovom prilikom molimo da bi nas On večeras posjetio na silan način. Blagoslovi ovu malu crkvu koju volimo i divno zajedništvo i ljubav koju imamo za nju i njenog pastora i za sve njene članove i za one koji su u zajedništvu s nama ovdje na ovom skupu. I molimo nebeski Oče da večeras bude posebna noć, da ćemo se dugo sjećati njegove prisutnosti večeras. Neka ako večeras ovdje ima nekih koji ne znaju Gospoda Isusa kao svog osobnog spasitelja, neka bi ga pronašli večeras, Gospode, onoga koji je otišao vani u divljinu potražiti zalutalu ovcu koja se nije vratila u stado. Ispuni to, Gospode. I neka bude milosti u kampu večeras, jer to molimo u ime Gospoda Isusa, to tražimo. Amen. Možete sjesti. Tako je lijepo vratiti se natrag u ovaj šator ili crkvu, da bi večeras imali divno zajedništvo. I danas sam baš živio od malih kolačića od prošle večeri. I pogledavajući preko publike i vidjevši razne ljude i lica koja sam upoznao, kako sam u prošlosti, ja sam želio pogledati i rukovati se s njima ili nešto, ali ovo malo smo kasnili i morao sam se požuriti, ali želim da znate da su ovdje sinoć bili mnogi koje sam prepoznao s drugih skupova i sada. Sinoć kada sam otišao u kući, govorio sam svojoj ženi, rekao sam, pitam se što će biti kada prijeđemo preko linije. Stojeći tamo gledajući dolje, rekao sam, pa tu je brat taj i taj i ovdje, o to će biti predivno vrijeme i radujemo se tom danu i uskoro i ne znam kada će to biti, ali sigurno će biti veličanstveno vrijeme. Vjerujem da je Ivan, nakon što je vidio velike slave Boga, a bili su mu otkriveni u otkrivenju, rekao je, jeste, dođi Gospodine Isuse. On je vidio da je to bilo čudesno. Prije dva tjedna bio sam u Kingstonu, u Jamajci, i mnogi ljudi su mislili, još uvijek misle, da se vizije pojavljuju samo na bini. O, to nije ni desetina njih. Da to nije ni 90% njih. One se pojavljuju cijelo vrijeme, svugdje, i ni jedan put niti jedna nije pogriješila. A kršćanske poslovne ljude cjelovitog evanđelja sam posjetio i bio tamo kao posjetitelj ogranka i dvije noći su prošle, a bili smo imali propovijedanje evanđelja, a onda i neku vrstu upoznavanja s publikom. I osjećajući duh ljudi, rekao sam, vjerujem da bi večeras bilo dovoljno da bismo dali neke molitvene kartice i započeli s molitvom za bolesna. I Gospod nas je blagoslovio. I druga noć je prošla. A onda smo ušli u blagovaonicu Flamingo hotela, gdje smo mi igralištem bi ga nazvali ovdje, gdje smo boravili. Sve tamo je utemeljeno po europskom planu. Kad plaćaš stanarinu, plaćaš račun za hranu. To sve ide sa stanarinom, a mi smo doručkovali. I došlo je pitanje, te vizije, rekli su, one su predivne. To bi bilo baš divno kada bi se pojavile bilo gdje. O, rekao sam, one se pojave, sigurno.
I rekao sam, to ne iscijeli nikoga, rekao sam. Ako ste ikada primijetili, pitam ljude, hoće li to pomoći vašoj vjeri da vjerujete Bogu? Vizije me iscijeljuju, Krist je to već učinio. One su samo da pomognu vašoj vjeri. To je samo nešto što je Bog dao, blagoslov koji je obećao da će poslati. Dokaz posljednjih dana. Ući ćemo u to kasnije kroz tjedan. Nego sjedili smo za stolom i rekao sam, ovdje sada, Duh Sveti je sada prisutan, a brat Šakarija, većina svih vas ga zna, brat Dimos i moj vrlo prisan prijatelj, brat Argenbright i toliko mnogo razne braće, brat Sonmor, predsjednici i potpredsjednici i tako dalje, ljudi cjelovitog evanđelja. I rekao sam, ovaj mladić što dolazi ovdje je bolestan, konobar. I on je stigao blizu stola, a Duh Sveti počeo razgovarati s njim, te mu je rekao je, sada patiš od srčanog problema, tvoja žena je također kršćanka, ti vjeruješ, ali se bojiš. I počeo mu je govoriti tko je on bio i sve o tome. Taj mladić zamalo je ispustio posudu za maslac u moj tanjur. Dakle, rekao je, to je tako istina. Ja, tada sam mu rekao, ne ja, nego Duh Sveti je rekao što je problem s njegovom suprugom kod kuća i o njihovoj molitvi koju su imali zajedno tog jutra prije nego što je otišao. A njegova namjera je bila vidjeti me taj dan. O, zamalo sam me svijestio. I rekao je, ja jednostavno ne razumijem kako je to učinio. Rekao sam, nija. Jedino što znam je brat Šakarijan ili, ispričao se, brat Duples. Baš je bio vani kod auta kad sam se dovezao i brat Mercier i ja smo razgovarali o divnom duhu u njegovoj crkvi. Sviđa mi se to, to je tako divno zajedništvo. To je jako dobro, brate, nastavi tako. To je jako dobro, naš brate pastore. I to je dobro. I mi smo razgovarali i ja, rekao je, brate Brankama, pretpostavljam da imaš puno teškog. Rekao sam, ne, iznenadila me je milost Božja, rekao sam, iscrpio sam njegovu milost već mnogo puta, ali nikada ne mogu iscrpiti njegovu milost i to mi je tako drago. I tako dok smo razgovarali za stolom tog jutra, mlada žena je silazila s nekoliko plahti preko ramena, idući dolje kroz prostor prema jednoj od dvorana da namjesti krevete. Rekao sam, sada ovdje je to svjetlo, visi nad tom djevojkom, rekao sam, samo je pozovite ovdje natrag. I mi smo je pozvali natrag, a Duh Sveti počeo je govoriti sve o njenim nevoljama. A ona nije bila kršćanka, nije bila vjernica cjelovitog evanđelja. Mogao bih to reći, ispovjedila se, a kad je bila malo dijete i njena majka bi ju dovela u crkvu i ona bi iz 12 godina ili nešto, tako ona je bila krštena, ali nikad nije išla u crkvu. To je razlog što sam rekao da nije kršćanka. Crkva vas ne čini kršćaninom. Crkva vam samo pomaže da budete kršćani. Pomaže vam da vam ostati u onome u što ste rođeni. Pomaže vam sačuvati vaše vodstvo dok proslavljate zajedno s braćom iste dragocjene vjere. A onda dok sam sjedio ondje, ja sam gledao, a brat Dimos Šakarijan pozvao me iz toga i rekao, što ti je? Da samo nije to rekao u tom trenutku. Rekao sam, zapamtite, ovako govori Gospod, netko tko je blizu mene sprema se umrijeti. I to će biti neki mladić koji pljuje krv iz usta. I rekao sam, gdje je Billy? Mnogi od vas znaju mog sina, Billy Paula. Njegova majka je umrla kad je bio samo malo dijete. I ja sam ga nosio okolo i noću ne bismo mogli priuštiti dovoljno ugljena kako bi zadržali vatru, tako da bismo, ja bi ga stavio njegovu bocu pod moja ramena, ovako je držao toplom zadnjega noći. Kada se probudio plačući za svojom majkom, stavio bi mu bocu u usta. A ona me je zamolila kada je umirala, uvijek se drži Billy-a. I mi smo bili pravi prijatelji. I tako gdje god idem, uzmem Billy-a i on je sa mnom. Dakle, Billy se spremao ići gore do što oni nazivaju vrt nade, dobiti neke slike. Nazvao sam ga brzo, rekao sam, ne idi, nešto se sprema dogoditi. Mnogo puta vizije kažu stvari, mi ne znamo što one jesu. Proroci u Bibliji nisu znali o čemu su pisali. Oni su samo to pisali, ali bili su potvrđeni muškarci, nadahnuti.
I brat Šakarijan je rekao, brate Branhame, što kažeš da će se dogoditi? Rekao sam, ne znam, netko nije imao zube, a ja sam ga vidio kako je dva put udahnuo i umro. A druga osoba, rekli su, plio je krv iz usta, izgledalo je kao mladić i rekao je, on ne može umrijeti, nije spreman. I onda smo promatrali i osjećao sam se vođen otići u Jamajku, ali ne u Puerto Rico. Dakle, kad smo našli vremena, vrijeme je došlo za otići do Puerto Rica na istom mjestu gdje je pao onaj zrakoplov tamo na Jamajci i ubio sve one ljude. Oni su baš izgledali poput svinja, viseći dolje na sigurnosnom pojasu, baš ispečenim dijelovima tijela. I oni su otklonili to, a mi, zrakoplov je još uvijek bio ondje kad smo došli unutra, a naš avion, vraćajući se da nas odveze u Puerto Rico, ispuhao je klipove vani na istom mjestu kad su se samo zaustavljali da nas pokupe. Billy je rekao, tata, jesi li siguran da bismo trebali riskirati s njim? Rekao sam, ogranat kršćanskih poslovnih ljudi rekao je da moramo doći. Ovih par noći idem zbog zajedništva ogranka, rekao je. Sjećaš li se te vizije? Rekao sam da, međutim, tri dana kasnije, kada sam dobio, stajao sam u vrtu. Nikada nisam vidio ništa tako lijepo u Puerto Rico i brat Fred Saltman, mogao bi biti večeras ovdje, kanadski prijatelj je fotografirao. I taj veliki, imate, lijepo je ovdje u Phoenixu, lijepo je u Los Angelesu, lijepo je u Miamiju, ali to se ne bi dalo usporediti s Puerto Rico. O, prekrasan je, i ja u svom životu nikad nisam vidio nešto slično. Te velike grebene koji izbijaju tamo vani, od pola milje vani, i plamenici hodaju okolo u tropskim parkovima i sve. Nikada nisam vidio ništa tako slično raju. Brat Saltman je se okrenuo i rekao je, brate Branhame, nebo mora da izgleda ovako. Rekao sam, to se ne bi moglo usporediti s nebom. On je rekao, kako lijepo more, rekao sam, ali njihanje zemlje stvara valove, rekao sam, ali tamo će biti mirno, ono će protjecati tiho, kako samo to može biti, rekao sam, neće plamenici hodati okolo u parku, već će anđeli hodati okolo u parku gdje budemo im u zajedništvu. I upravo tada sam vidio svoju svekrvu i svekrva kako dolaze pred mene. Moj svekar je bio preminuo prije otprilike 8-10 godina, a te iste minute moja svekrva je prelazila da ga sretne. Umrla je u to isto vrijeme. A dva sata kasnije, kada sam dospio u Miami, nazvao sam vidjeti kako je sve kod kuće. Moja je svekrva, nema zubi, udahnuši dva puta, umrla. Njezin sin nije bio spreman umrijeti. Manje ili više pomalo alkoholičar, puknuo je. Krvarenje od krvarenja u želucu i krvi je samo šiknula na usta podaslu. Brat Šakarijan me je nazvao neki dan, rekao je, brate Branhame, nikad me nije ništa tako pogodilo kao čuti to, vidite, to je bilo samo za njega da pozove tu viziju u tom trenutku da to zaustavi, tako da ne bi znao tko je to. Tako da će to biti nešto za njega da shvati. On je rekao, vjerujem da služba upravo sada počinje djelovati. Neka bi bilo tako, a možda će se baš ovdje u Phoenixu nešto dogoditi što će potaknuti svakoga. Duh Sveti će doći među nas i učiniti nešto što će samo prouzrokovati da zategnemo bojnu opremu i pripremimo se za njegov dolazak. Gospode, blagoslovi. Sada ne bih vas zadržavao dugo jer stojite, ali vi ste tako divna publika. Ja izgledam kao da bih mogao govoriti cijelu noć, ali neću, ne mislim. Ali pretpostavljam da ste sinoć mislili da sam to pokušavao. Samo ću vam dati mali trag. Govorio sam o temi neko jutro u mom šatoru. Počeo sam u 9.30 i završio oko 12.30. Premda sam im unaprijed rekao, slušajte, prepoznavanje i djelovanje. Možda jedno nedjeljno poslije podnje ili nekada bismo mogli doći na tu istu temu. Otprilike godinu dana Duh Sveti me je poticao da govorim o tome i na kraju sam to govorio u crkvi. Zaboravio sam koliko kaseta su momci imali o tome prije nego sam otišao zauzeti. Okrenimo sada u našim Biblijama brzo u 7. poglavlje Mateja, a mi počnemo čitati od 24. stiha. Stoga ću svakoga tko ove moje riječi sluša i izvršava ih usporediti s mudrim čovjekom koji svoju kuću sagradi na stijeni. Spusti se kiša, nadođu bujice, zapušu vjetrovi i udare na tu kuću i ona se ne sruši, jer je bila
utemeljena na stijeni. A tko god sluša ove moje riječi, a ne izvršava ih, bit će nalik ludu čovjeku koji svoju kuću sagradi na pijesku, spusti se kiša, nadođu bujice, zapušu vjetrovi i udare na tu kuću i ona se sruši i bješe ruševina njezina golema. Neka Gospodin doda svoj blagoslov sada čitanju njegove riječi. Želim nekoliko trenutaka govoriti na temu nadolazeća oluja. I vjerujem Bogu da ćemo biti u stanju prepustiti se Duhu Svetom. Jer svatko zna da ja nisam propovjednik. To je, ovdje iza mene su propovjednici. Nikad se nisam obrazovao da bih bio propovjednik. Ali na moj stari polagan način, ali ja, Gospodin mi je dao da učinim nešto drugo. Ali ja volim odvojiti vrijeme da mogu objasniti što znam o Gospodinu i o njegovoj dobroti, te pokušati reći drugima o njoj. A sada ćemo večeras govoriti o nadolazećoj oluji i ako ne uspijem riječima izraziti ono što osjećam u svom srcu, molim Duha Svetoga da to otkrije. Isus je ovdje govorio o nadolazećoj oluji koja ima udariti svakog muškarca i svaku ženu rođenu na svijetu. Ne postoji način da se izbjegne. Prije ili kasnije ta oluja će vas udariti. I ovisi o tom kakav je temelj kojeg imate, hoće li ga vaša kuća prebroditi ili ne. Mnogo je života spašeno zbog pripremanja na oluje. I mnogo je života izgubljeno zbog neobaziranja na upozorenja o olujama koje dolaze. Ne tako davno čuo sam priču koja se dogodila. Vjerujem da sam ju pročitao u novinama dolje na Floridi. Oni imaju mnogo velikih oluja koje poharaju Floridom. Tajfune koji dolaze s mora i donose vodu do gradskih četvrti gore sve do grada i pometu sve van. A meni su rekli da njihovi meteorolozi uvijek paze na takve oluje. I nekako kroz te elemente mogu kontaktirati promjenu vremena i atmosfere, te kako se vrijeme sprema, koja će donijeti jednu od onih oluja jer su napravili životno istraživanje. I uz određene instrumente i stvari koje je znanost pružila. A onda ih nazivaju unaprijed i slušaju iz kojeg smjera oluja stiže. Koliko mnogo vjetra ima za sobom, kojim smjerom ostale oluje stižu ili vjetrovi i je li u stanju suzbiti ili gurnuti oluju dalje. Mogao bih se ovdje zaustaviti i propovijedati sat vremena o tome da je potrebna veća oluja koja dolazi, potreban je jači vjetar da skrene tu oluju. Tako je to i danas. A svi znamo da imamo nadolazeću oluju. I jedini vjetar koji znam da može okrenuti tu oluju bit će taj nalet vjetra koji je pao na dan pedesetnice. Rečeno mi je da su čak ljudi u gradu sada koji govore protiv komunizma i trebali bi. Ali samo govoriti protiv toga nije dovoljno. Moramo pronaći način kako okrenuti tu stvar. I onda postoji samo jedna stvar koja može okrenuti tu oluju, a to je još snažnija oluja koja može spriječiti i promijeniti njezin smjer.
A meteorolozi u Floridi su prilično točni u svojim predviđanjima. Oni su postavljeni za tu svrhu da upozore ljude. Čitao sam, upravo sam sad zaboravio, vjerujem da je to bilo u novinama, o oluji prije nekoliko godina koja je bila na svom putu diljem Floride, središnje Floride i sve regije oko Okeechobee bile su upozorene. Upravo sam otišao odande prije oko 5 tjedana. I bio je susjed koji je odražavao kontakt s radijem cijelo vrijeme zbog tih oluja i on je bio vrlo poznati kršćanin i čuo je da veliki tajfun dolazi tim putem savijajući drveće prema dolje i svi su bili upozoreni da odu na sigurno. A on je pomislio na svog susjeda koji je imao farmu pilića, te nekoliko laganih objekata s pilićima u njima, njihovim nadvijenim kućama i tako dalje iz grada. I on je požurio brzo, mahnuto do vrata i zaustavio svoj automobil i skočio van i rekao tom momku: uzmi te piliće i stavi ih u zaklon od oluje, a ti požuri preko k meni jer dolazi tajfun ili oluja koja će sve to izokrenuti. A čovjek je stajao i gledao ga u lice i smijao mu se i rekao: glupost. Čuo sam ih i prije kako predviđaju takve stvari, a to se nikad nije dogodilo. I susjed kršćanin je bio tako uzbuđen, rekao je: a što ako se uistinu dogodi? Čujemo primjedbe kao što je ta, nešto kao: čuo sam da to će se ovo dogoditi i ono će se dogoditi, ali to će se dogoditi u jednom od ovih dana i doliko nam slušati svako upozorenje. Ali taj čovjek je rekao: nemam vremena za takve gluposti. Uzgajam piliće i nemam vremena za tako što. I povikao je, susjed je rekao: u ime Boga, rekao je, ostavi onda te piliće same, John, i dođi brzo, ti i tvoja obitelj. Ako ti ne želiš vjerovati u to, pusti svoju obitelj da dođe. A on je rekao: neću da mi djeca budu uzbuđena oko nekoliko radijskih upozorenja. Moja djeca i ja smo odlučili da ćemo živjeti kao što ja živim. I moja žena će slušati mene jer ja hranim ovu obitelj i ona mora slušati mene. Ja sam ovdje šef i neću da moja djeca budu sva uzbuđena ili rastrgana tim nekim glupostima. I susjed se bio okrenuo, a on je otišao svojoj kući u zaklon. I iznenada oblak je bio nad njim prije nego su se snašli. Tako sud udari. Dolazi tako iznenada. Vi se pitate kako može doći tako brzo. Koliko sam vidio okrutnih ljudi koji su jednom prokleli Boga. Kako padaju i viču i govore: kako se možeš ovako odnositi prema meni? Sve, svaki temelj bio je pometen pod njim u jednom trenutku. Isplati se poslušati upozorenje. O, možda ćete se smijati glasniku. Možda ćete biti u stanju čak i ubiti ga. Ali ne možete ubiti poruku. Ona će svejedno nastaviti. Božja poruka je vječna. Njegove riječi nikad neće iznevjeriti. Pavao je bio uspješan u kamenovanju Stjepana. Ali tijekom cijelog svog života, dok se nije predao Kristu, nikada nije bio u stanju pobjeći od te poruke: vidim nebesa otvorena i Isusa gdje stoji s desna Bogu. Nešto ga je uhvatilo. To nije bio glasnik, to je bila poruka koju je imao. Dok je oluja pustošila kroz cijelu zemlju, zahvatila je kuću s pilićima i farmera,
te oni nikada nisu pronašli njegovo tijelo. A njegova supruga bjesnomučno se borila i oni su živjeli blizu velikog jezera Okeechobee i voda se počela dizati kako je tajfun podizao vodu skroz s dna jezera. To je ono što ih čini tako opasni. Oni su plitki, čamci se ljuljaju i tako se valovi podižu i okrenu čamce ispod njih. Oluja dolazi i samo uzvitla vodu i prenese ju miljama. I voda je zamahivala dok je majka znala da nije bilo nade osim da podigne svoju djecu na vrh građevine. I ona je uzela svoju djecu i podigla ih je na vrh građevine držeći se za dimnjak kuće. I onda divlje životinje, zmija, Cotton Mouth, vjerujem, najsmrtonosnija zmija od vaših Diamondback čegrtuša, puzale su na sigurno i one su došle s njom na krov i slušajući svog supruga, nabazravši se na upozorenje, morala je, gazila je i udarala, ali morala je stajati i gledati te opake zmije kako grizu njezinu djecu dok nisu umrla na krovu. I sama majka je bila toliko mnogo ujedana dok konačno nije umrla. Ovo je jedini način kako smo čuli priču. Nakon što se Oluja umirila i ljudi su tražili tijela i tako dalje, našli su je kako leži na vrhu krova s njezinom djecom kako leže uz nju. O, isplati se poslušati upozorenje. Prva stvar koju treba učiniti prije nego što može biti upozorenje, treba se pripremiti za sigurnost. Inače, nema potrebe za upozorenjem. A upozorenje je samo jedan glas koji vas priprema za opasnost. Najprije se potrebno pripremiti, a onda, ako je priprema izvršena, onda upozorenje može izaći da vas potakne da donesete svoju odluku, hoćete li ga poslušati ili ne. Ako ga ne želite poslušati, dobro, to je na vama. Ako ga poslušate, postoji sigurnost. Bog ima metodu. Mi radimo po Božjoj metodi na takav način. Bog u ranim danima, kada je predpotopni svijet, kad su ljudi postali tako zli i griješni, tako da Bog nije mogao gledati na to i biti pravedan. Bog je pravedan i ima zakone. Kad su ti zakoni prekršeni, svaki zakon je prekršen, a nema kazne za to. Nije zakon. Vi ne možete prekršiti Božje zakone bez da za to negdje platite. Morate to učiniti. Biblija je rekla, budite sigurni da će vas grijeh vaš pronaći. A što je grijeh? Želio bih se ovdje zaustaviti na trenutak. Mnogi ljudi misle da je pušenje cigareta grijeh. Nije. Mnogi ljudi misle da je laganje grijeh. Nije. Preljub, to nije grijeh. To su atributi nevjere. Vi, razlog što činite te stvari je zato što ste nevjerni. Postoje samo dvije stvari. To je da ste ili vjernik ili nevjernik. Ako ste vjernik, ne činite te stvari. Ako ih činite, ne znam što ispovjedate, ali ako to činite, Božja ljubav nije u vama. Biblija tako kaže. Mi imamo previše ispovjedanja bez posjedovanja toga. Previše govorenja, a ne življenje toga. Mislim, čak imamo previše vježbe na propovjedima, a ne dovoljno življenja propovjedi. Bilo bi puno bolje ako bismo živjeli svoju propovjed. Svatko od nas bi bio propovjednik. Bolje je odživjeti mi propovjed nego mi ju ispovjedati. Biblija je rekla da ste upisana Božja pisma koja čitaju svi ljudi. Tako da je najbolje živjeti propovjed.
Grijeh je zato što ne vjerujete. Nije li Isus rekao dane svog tijela na zemlji? Nije li nazvao ljude koji nisu lagali, koji nisu krali, koji nisu činili preljub, pravednike, propovjednike, svećenike? On je rekao, vi ste od svog oca đavla, jer nisu vjerovali u Sina Božije. Onaj tko ne vjeruje, već je osuđen. Jednom prije učinio sam to pozivajući na oltar. Volim Ivana 5.24. Onaj tko sluša moju riječ i vjeruje onome koji me je poslao, ima život vječni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Onaj tko vjeruje, kažete, to je poprilično lako, no to je poprilično duboko, jer kada vjerujete, nijedan čovjek ne može Isusa nazvati Kristom, osim po Duhu Svetome. Kada imate Duha Svetoga, onda imate vjere za život vječni i imate život vječni. Onaj tko sluša moju riječ i vjeruje onome koji me poslao, ima život vječni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Priprema, pripremanje. I Bog je vidio zlo svijeta i vidio je zli preljubnički naraštaj, te njegova svetost to više nije mogla podnijeti. O, ovaj griješni svijet. Zaustavio sam se neki dan na svom putu do trgovine sa svojom ženom i razgovarali smo o određenoj mladoj dami iz našeg grada. Stvarno hladno vrijeme i s malim debeljuškastim kaputom na sebi i obučena nemoralno s tim malim hlačama na sebi koje nose u ljetno vrijeme i to malo snijega na zemlji. I moja žena je rekla, znaš da toj ženi ne može biti ugodno. I rekao sam, ne. Ona jednostavno nije pri zdravoj pameti. I rekla je, pa znaš, ona ide u srednju školu. Tada sam rekao, ona može ići u srednju školu, ali to i dalje ne znači da je sve u redu. Rekao sam, ona ne može biti psihički zdrava. Kada idemo u Njemačku, jednom prije bio sam u Njemačkoj na jednom velikom skupu gdje nam je Gospod dao oko 10.000 duša u jednoj večeri. I tako sam bio zapanjen jedne noći kad sam došao sa skupa i dolje niz ulicu na mjestu gdje sam bio pozvan na kratki ručak, a to je bio završetak skupa i svi su kršćani sjedili okolo i pili pivo. Pa Amerika, Kanada i Engleska su jedine nacije koje znam da brane kršćanima da piju. Oni se ne napijaju, ali mi Amerikanci. Onda kada ja nisam pio. Nakon nekog vremena došlo je pitanje za stolom, u čemu je problem da ne pijem pivo? Je li to zato što nije dobro? A doktor Guggenbill, koji je osigurao prevoditelja, sjedio je pored mene, rekao sam, što svi oni mrljaju o meni? A on je rekao, oni se pitaju zašto ne piješ. Sada, ja znam što je napisano, kada si u Rimu, ponašaj se kao Rimljanin. Ali sam rekao, reci im ovo, ja ih ne osuđujem. Ali sam se rodio pod nazirejskim rođenjem. Ne bih trebao piti. Nisam ih želio povrijediti. I shvativši to, nastavili su piti. A onda smo u Italiji pronašli gotovo istu stvar. I mnogi različiti dijelovi svijeta, kada idete u nacije, nalazite duh nacije. Sjećam se kako me Duh Sveti upozorio da ne idem u Finsku na IMCA. Nisam znao o čemu je riječ i saznao sam da su tamo imali žene za kupanje. Ostao sam podalje i nisam htio ići s doktorom Manijenom i ostalima na plivanje i saznao sam da su te žene za trljanje trljale muškarce.
i rekao sam to nije ispravno. Pa rekao je, brate Brankome, to je jednako ispravno kao vaše medicinske sestre u Sjedinjenim Državama. Rekao je, one su educirane za to. Rekao sam, nije mi briga koliko su educirane, to nikada ne bi... Nije trebalo biti na taj način, Bog ih je prekorio i načinio ih drugačijima. To je točno, ali oni ne obraćaju pozornost na to. Oni su bili Finci, divni ljudi. Ali to je duh nacije. Gdje god da idete, naći ćete duh nacije. I dođete u Ameriku, onda ga stvarno imate. On je najgori od svih. I moja supruga mi je rekla, pa ti ljudi idu u crkvu. I često sam se pitala, zašto to ne osuđuje njihovu, zašto to ne osuđuje njihovu savjest? Rekao sam, moja draga suprugo, dopusti mi da ti kažem, oni su Amerikanci. Ona je rekla, pa zašto, nismo li mi? Ja sam rekao, ne. Rekao sam, mi samo živimo ovdje. Mi smo rođeni od dozgor, sveti duh Boži došao je na nas. Stoga smo pridošlice i stranci ovdje. Ovo nije naše prebivalište. Već iščekujemo grad kojem je tvorac i graditelj Bog. Stoga, kad ste rođeni od ozgor, imate duha svetog koji je sišao od Boga, koji mijenja vašu narav. Bez obzira, tvoja sestra, tvoja majka, tvoj najbolji prijatelj može biti tako odjeven, ali kršćanin koji je rođen od duha Božjeg, rođen je od ozgor. A njegov duh je od jednog drugog kraljevstva. O, tako mi je drago radi toga. Jednostavnost duha svetog, slijediti ga, promatrati ga kako se ponaša, čini da se ponaša. Tako je bilo u danima Noe, a Bogu je to toliko dozlogrdilo. No prije nego što je poslao oluju da uništi cijeli svijet, Bog je pripremio za one koji su htjeli ostati izvan nje. I mogu vidjeti Noa kako stoji na ulazu u lađu, propovijedajući pravednost. O, nije bilo mnogo onih koji su ga htjeli slušati. Oni su bili nešto kao danas, oni žele zabavu, a ne evanđelje. Jao ovim holivudskim evanđelistima koji se boje grijeh nazvati grijehom. Mi trebamo neke staromodne, zadrte propovjednike koji imaju duha svetog, koji se ne boje propovjedati evanđelje svojim golim rukama, koje nisu obuhvaćene nekom vrstom gumenih rukavica, već propovjedaju dolazak Gospoda Isusa, sud za zle i nebo za pravedne i uskoro približavanje. Koje vrijeme? Ne znam i nitko drugi ne zna. Ali ja ću upozoriti svoj naraštaj. Ako sad dođe, želim da budu upozoreni. Vidim Noa na ulazu u samu lađu. O, želio bih vjerovati jednu stvar. To nije bilo tako, ali Noa stoji na tim vratima. Jedini put ka sigurnosti. Vidim Mojsija kasnije. Stoji na vratima s krvi, na nadvratniku, propovjeda sud, a krvi na nadvratniku. Danas je Isus vrata u ovčinjak. Propovjednici evanđelja stoje u tim vratima moleći zajednicu da dođu na sigurno. I bez sumnje su tamo bili mnogi koji su se smijali Noi i smijavali ga. Biblija je rekla da su oni izrugivači. Upravo ih mogu čuti kako kažu nešto poput ovoga. No, ako nemaš neku bolju zabavu od ove, jednostavno ćemo ostati kod kuće. Svijet danas, Amerika, ne želi evanđelje. Oni žele zabavu. Moraju imati nešto što ih zabavlja. Mnogo lijepe glazbe ili nešto poput toga, ili neku vrstu zabave, neku vrstu pečene hrenovke i te stvari su u redu izvan crkve. No crkva je mjesto gdje bi trebalo propovijedati o sudu u sili uskrsnuća Gospoda Isusa i o upozorenju. Sud počinje u kući Božjoj. Lot
Lot je bio upozoren i kada su anđeli, iako nije znao da su to anđeli, sišli dolje, njihova poruka Sodomi bila je: izađite iz ovog griješnog mjesta. Bog je osigurao način bijega za vas. Izađite iz ovog griješnog mjesta. Isus je rekao, kao što je bilo u danima Sodome, pogledajte kakav život su živjeli. I Isus je usporedio taj dan s ovim danas. Griješan. Promatrajte, kada je Lot otišao reći svom narodu, oni su mu se smijali i smijavali ga, a grijesi grada mučili su njegovu pravednu dušu. Anđelska poruka nije ih pokrenula, nije imala utjecaja na njih, no bili su zamoljeni da izađu, jer je osuda bila nad gradom i Bog je namiravao odvesti ognjenu oluju na grad. I oni su odbili ići, odbili su izaći van, bili su zadovoljni sa svojim grijesima. Ljudima je danas čini se tako udobno u grijehu, jer imamo novi auto, jer možemo jesti 3 obroka dnevno, spavati u čistom krevetu, to je divno. I to bi bilo dobro, ali zaboravimo Boga kada tako dođe prosperitet. Mislim da smo bili tako, mi propovjednici i mi kršćani bili smo zainteresirani u programe izgradnje naših crkava i dobivanju bolje crkve ili nešto slično, ili veće crkve, boljih klupa ili znate što i kako misli. I izostavili smo glavnu stvar, sud, pravednost, silu Duha Svetog, uskrsnuće, vječnu osudu. Anđeo nikada nije propustio propovjedati poruku, premda su ih pokušali zaustaviti, ali njihova poruka je svejedno nastavila. Sada, jeste li primijetili, to je baš poput čovjeka koji kaže, ja ću odbiti vjerovati da sunce sja. Ne želim imati nikakvog posla sa suncem. Zatvara oči i ide dolje u podrum svoje kuće i kaže, ja jednostavno odbijam znati da sunce sja. Pa kaže, brate Branhame, nešto psihički nije u redu s tim čovjekom. Pa čovjek koji bi odbacio Isusa Krista ima istu osnovu. Duh Sveti je stvarniji od sunca. Sunce će iznevjeriti, ali Duh Sveti ne može iznevjeriti. To nije svjetlo samo radi osjećaja vida, već svjetli na za dušu, svjetlost slave koja nas vodi do Boga, koja odbaci ili radije projicira Golgotu za nas i patnje gospodina Isusa, nadolazeći sud i bijeg za one koji žele doći. Radije bih bio potpuno slijep fizički i imao svoj duhovni vid, nego bio potpuno slijep duhovno i imao svoj fizički vid. Želim imati duhovni vid. Primijetite, što ne bi bilo u redu s tim čovjekom? Oni, njegovi prijatelji će doći i reći, Džime, Ivane ili kako god da se zvao, ti si u krivu. Izađi iz tog starog, prljavog, pljesnivog podruma. A on će ustati i reći, ja ću vam reći, zadovoljan sam tu gdje jesam. On ne želi dočekati sunce, on ne želi njegove zrake iscjeljenja, on ne želi njegovu ljepotu, njegovu toplinu za svoj život. Nešto ne bi bilo u redu s tim čovjekom. I tako je s čovjekom ili ženom koji želi ostati u prljavom svijetu, zatvorena u pjesni grijeha, nevjere i reći, u dani čudesa su prošli, ne postoji takva stvar kao božansko iscjeljenje. Ne postoji Duh Sveti. To je zato što odbijate izaći iz pljesnivosti i jazbine đavola i iz pakla i grijeha i ponosate hodati u svjetlo evanđelja koje će vam donijeti toplinu. O, kako je ugodno vidjeti nadolazeći sud i osjećati taj ugodan osjećaj Duha Svetog. Čuti ih kako govore o atomskim bombama i samo pomisliti što se dogodilo. Mi koji nadilazi razumijevanje. Pa bomba neće izaći iz oružja dok mi ne budemo u Isusovoj prisutnosti s vječnim životom.
mi stari, opet ponovno mladi, bebe, do doba bez smrti i žalosti. Oh, kako divna stvar. Misliš da bi čovjek odbio da izađe i hoda u tome? Nešto s njim nije u redu? Konačno, ako ne dobije sunčevu svjetlost, postaće blijed, postane stvarno blijed, bolest dolazi na njega. To je ono što je problem sa svijetom danas, to je ono što je problem s većinom naših crkava danas. Postajemo anemija, trebamo transfuziju krvi. Blijedi jer smo iznevjerili, iznevjerilo nas je naše duhovno zdravlje. Nema više žara da lovimo duše, da upozorimo ljude, da pridobijemo svoje susjede, svoje prijatelje, mljekara, dostavljača novina. Što god da je, dovedite nekog gospodinu Isusu. Blijedi smo. Ne uspjevamo hodati u svjetlu, što je naša privilegija. U nedostatku smo vjere u ozdravljenje od Boga božanskim iseljenjem. Biblija me poučila da će doći vrijeme za one koji nisu u ovom predivnom svjetlu Sina, da će ptice nebeske jesti meso s njih, da su bolesti na svom putu koje liječnici nikad neće moći zaustaviti. To su pošasti od Boga. Egipatski liječnici koji su bili daleko pametniji od naših danas nisu mogli zaustaviti Božje pošasti, niti su to mogli njihovi vračari, niti njihovi oponašatelji. Bio je potreban Gošen i Božja sila da drži njihove ljude pod krvlju janjeta. Duh Sveti je ta vrata danas. Duh Sveti je ta sigurnost danas. Bio sam na skupu ne tako davno. Gledam brata Crnca sjedeći ovdje. Pretpostavljam, on i njegova supruga i ja sam ga promatrao od kada sam propovjedao, klima glavom i radovao na skupu, te me jednostavno dovelo do misli. Bio je dječak koji je jednom došao na skup i čim je služba završila, on je potičao prema meni i rekao: propovjedniče, bio je južnjak, i rekao je: propovjedniče, ja večeras želim pronaći gospodina Isusa. Imao sam službu iscjeljenja i rekao sam: svakako moj brate, ja sam više nego sretan da te dovedem do njega. On je rekao, nakon što je dao svoje srce gospodinu, rekao je: pitam se, pretpostavljam da se pitate zašto sam istrčao ovdje van ovako. Rekao je: čuo sam da ste u gradu i samo sam došao da vidim što, da vas vidim. Rekao je: ispričat ću vam svoju priču. Rekao je: ja sam više manje bio skitnica. Rekao je: moja stara majka bila je prava kršćanka. Moja sestra je bila kršćanka. Imao sam jednog brata kršćanina. Rekao je: bio sam dijete u obitelji, razmažen od početka jer su me mazili, bili su tako dobri prema meni. No, rekao je, ne bih se obazirao na majku ni na svoju pobožnu rodbinu. Želio sam biti skitnica, želio sam živjeti život muškarca. Rekao je, mislio sam da je biti kršćanin bilo više kao za žene ili slabe. On je rekao, ja sam postao kuhar, bio sam jako dobar u svom zanatu. I rekao je, nešto drugo, htio sam ići na sjever, a jednog dana naišao sam na kamp drvosječa gdje su rušili drva za proizvodnju celuloze. Bio sam švorc i rekao sam nadgledniku: trebate li kuhara? Iznio je svoje preporuke koje je imao u džepu iz različitih velikih mjesta gdje je bio kuhar. A on je rekao: pa sada imamo jednog. Rekao je: no međutim, dok se ne snađeš, možemo ti dati malo novca sa strane. Sada tamo unutra imamo jednu stariju crnkinju koja je dobra kuharica, no uđi, razgovaraj s njom, možda bi te mogla iskoristiti, i ako bi mogla, možemo ti dati nešto džeparca ako nestaneš, dok nestaneš na svoje noge. On je rekao da je bilo dovoljno dobro za njega i kazao je da je otišao tamo i susreo tu stariju ženu, te je rekao da će joj pomagati oko 2 ili 3 dana. Jedne noći rekao je da je ležao tamo i rekao je da je zamijetio bljeskanje preko strane brda i nakon nekog vremena se pitao: je li to, je li netko vani? I rekao je, poslije je čuo dubok tutanj, a to je bila grmljavina. I rekao je, vani je čuo neke glasove kako govore, a oni su rekli: znaš, bolje da se vratimo konjima i pobrinemo se za njih, jer možda nećemo biti ovdje jako dugo. Rekao je da je maknuo prekrivač sa svoje glave i osluškivao uz zid,
i munja je sjevnula, a on je vidio svog šefa i vozara. I razumio je njihov razgovor da dolazi oluja preko planina koju mi gore na sjeveru zemlje zovemo Sjevernjak, dođe brzo, bez upozorenja. Nemate vremena da išta uradite. Planine su toliko visoke, one se odjednom nadviju pravo iznad i to bljeskanje su bile munje. A on je rekao, znaš, možda nećemo biti ovdje poslije. Rekao je, to zvuči kao da strašna pjevica dolazi. I onda je rekao, počeo sam razmišljati, pa nadam se da neće udariti ovdje. Rekao, jer znam da nisam spreman ići. I ponekad vi predugo čekate, znate? Pa je onda rekao, samo u nekoliko trenutaka vjetar je počeo puhati, drveće se počelo njihati i rekao je da je slušao. Cerada je bila između njega i mjesta gdje je starija žena spavala i rekao je, ona je udarala po toj ceradi i rekla je, sine, o sine, on je rekao, da, ona je rekla, hoćeš li doći preko na moju stranu, imam upaljenu svjetiljku. I rekao je, otišao sam do nje jer sam bio preplašen do smrti. I rekao je, imala je svjetiljku postavljenu na staroj kutiji za sapun. A ona je rekla, željela bih te nešto pitati. Rekao je, da gospođo. I rekla je, jesi li spreman za susret s gospodom? On je rekao, tada sam se jako uplašio. Rekao je, ne gospođo nisam. Pa rekla je, dušo, želim da mi kažeš nešto. Bolje da budeš spreman sada, jer se može dogoditi da ga moraš sresti nespreman u sljedećih nekoliko minuta. Rekao je, rekla je, hoćeš li kleknuti sa mnom ovdje? Rekao je, mi smo kleknuli pored te stare kutije za sapun. On je rekao, propovjedniče, reći ću vam istinu, bio sam previše preplašen da molim. On je rekao, drveće je udaralo na zgradu, a munje bljeskale, gromovi tresli, bio sam previše prestrašen da se molim. Rekao je, počeo sam govoriti, gospodine, budi mi milostiv, i prasak munje bi udario. Ja bih rekao, gdje sam bio, gospode, budi milostiv, prasak munje bi udario. On je rekao, ali sam naučio lekciju. Rekao je, ta je stara žena, svetica, bila mirna i sretna koliko je samo mogla biti. Rekao je, razgovarala je s njim kao da ga znao kada je bila beba, kao da je on njezin otac ili majka. Rekao je, ničim nije bila uznemirena. Rekao je, bio sam preplašen do smrti. Rekao je, konačno sam izustio ove riječi i rekao, gospode, ako me samo pustiš da živim, naći ću tiše mjesto, doći ću k tebi. On je dobio još jednu priliku, ali vi možda nećete. Kada se sud Boži počne izlijevati, nema više šanse. Vi imate svoju šansu sada, ovo je vaša prilika. Oluja je bila oko njega, rekao je, pastore, je li moguće za čovjeka kao što sam ja da budem duboko u toj sigurnosti? Da, kada smrt počne dolaziti na mene, da se mogu unijeti u razgovor s njim kao što je to učinila ta stara svetica. Ja sam rekao, sine, krv Isusa Krista koja je nju učinila tako može tebe učiniti takvim upravo sada. Stajao sam pokraj svog automobila, bio je dobro odjeven dečko, kulturan, obrazovan, pao je na koljena u blatnjavom dvorištu i tamo je pronašao to skrovište, to utočište u vrijeme oluje. Tu stijenu, u iscrpljenu zemlju. Vi ne možete biti iscrpljeni sve dok ste u stijeni. Stijena je jedno mjesto koje nije iscrpljeno. Stijena je zadovoljavajuće mjesto. Vi se možete samo nasloniti i promatrati van i jednostavno sigurni koliko možete biti. Dolazi čas i sada je, a pečaćenje je skoro završeno. Kada će svaki muškarac i žena na licu zemlje biti u tom utočištu, kao što je bilo u danima Noe, ili izvan njega, morate donijeti svoju odluku. Ta sigurnost je u Isusu Kristu. On je jedino mjesto, jedini koji ima vječni život. Nitko ne može doći k Otcu osim po njemu.
On je arka naše sigurnosti. Duh Sveti nam sada svjedoči da smo prešli iz smrti u život. I kada pogledamo na grob, a znamo da svatko od nas ide ondje, vidimo novine i nadolazeću oluju. Kada večeras odete kući, učinite mi uslugu. Nemojte otići u krevet dok ne pročitate Otkrivenje 8. poglavlje. Vidite nadolazeće pošasti i oluje koje će udariti zemlju, a gromovi i munje će potresti nebesa. Povici jao će proći nacijom, ljudi će trunuti u svojim tijelima, udarit će ih bolesti o kojima liječnici ne znaju ništa. Ali zapamtite, prije nego se to dogodilo, zapečaćenje je krenulo. A anđelima smrti i pošasti je Bog zapovjedio, ne prilazite nikom od onih koji imaju pečat na svom čelu. I pečat Božije krštenje Duhom Svetim. Efežanima 4.30 kaže: nemojte žalostiti Svetog Duha Božije kojim ste zapečaćeni za dan svog otkupljenja. Bez obzira koliko se teško arka ljuljala, bez obzira koliko mnogo puta munja udarila blizu nje, 10.000 će pasti tebi s desna i 1.000 tebi s lijeva, ali tebi se ona neće primaknuti. Duh Sveti. Čitao sam kako izlazi jahač na blijedu zelenom konju kojem je ime smrt i prati ga pakao. Jahač crnog konja s trezuljom u svojoj ruci, mjera pšenice za denar i dvije mjere ječme za denar, ali mome vinu ni mome ulju nemoj prići. U Bibliji čujem Božji nadolazeći sud gdje će bolest i nevolja i katastrofa udariti narode i svaki će se narodi razbiti na komadiće. Čitao sam u Bibliji, sve je bilo tiho, ali Gospod Isus maknuo je tamu s njegovih očiju i on je zgrabio gradonačelnika te povikao: mogu vidjeti. Kako su tisuće stajale ondje, muslimani i tako dalje, rekao sam: što je sada arka sigurnosti? Rekao sam: neki dan sam čitao u vašim novinama gdje sve te male ptice nekada mrijestve u kamenju oko ograde i u velikim tornjevima zgrada na uglu. Znate, Indija je siromašna zemlja i oni pokupe kamenje u polju i načine svoje ograde, a male ptice grade svoje gnjezda u tim kamenjima, pukotinama i u rupama. Idu tamo unutra i načine svoje gnjezda da se sklone s kiše. A onda stoka cijelo popodne, kada sunce ide preko prema zapadu, pa stoka stoji u sjeni tih određenih ograda i velikih tornjeva da dođu u hlad. Ali otprilike za dva dana dogodila se najčudnija stvar. Sve male ptice okupile su svoje mlade piliće sve zajedno i poletjele su daleko od zidova i nisu se čak ni po noći vratile nazad. Otišle su usred polja i spustile se. Stoka nije došla u poslijepodnevnim satima. Stajali su daleko od zidova i zajedno se okupili. Stajali su tako blizu zajedno da su pravili hlad jedan za drugoga. Brate, sestro, to je ono što crkva treba učiniti. Mi ne trebamo hladovinu tih babilonskih tornjeva današnjeg modernizma. Trebamo blagoslove jedni drugih. Naše svjedočanstvo i našu kršćansku ljubav i bratstvo izlivano u našim srcima po Duhu Svetom. To čini hlad onda. A ja mogu uzeti moga brata za ruku, moju sestru za ruku i znam da mi građani Kraljevstva Božije, da ljubimo jedni druge i stojimo zajedno za ovu jednu veliku stvar, svrhu Krista. Bilo da ste metodist, baptist, presbiterijanac, jedino vas dvojčar, trojčar, što god da jeste, ne čini nikakvu razliku. Sve dok nas krv Isusa Krista čisti od svakog grijeha i dok imamo zajedništvo jedan s drugim, to je ono što želimo. Bratstvo, zajedništvo. Stajali su u poljima, odbili su stajati u sjeni zidova. Ljudi su mislili da je to čudno. To je neobično ponašanje. Što se dogodilo? Odjednom je došao potres koji je protresao zidove na zemlju. Da su male ptice bile unutra, oni i njihova mladunčad bili bi poput žene, njenog supruga i njene djece u Miami ili
ili Okeechobee poginuli bi srušavanjem zidova. Da je stoka stajala uokolo radi potpore zidova, nestala bi sa zidovima. To je bilo prije 3 godine. Imam isječak iz novina. Ne, Tommy Nickel ga ima sada za glas kršćanina. Naslovi novinama kažu, ptice se vraćaju natrag svojim mjestima, stoka dolazi iz polja. Ako je Bog u dane Mojsija, u dane Noe, mogao upozoriti stoku i ptice da dođu u sigurnost u arki, uništenje dolazi oluja, on je još uvijek isti Bog večeras. Još uvijek voli stoku i ptice. I ako je načinio izlaz za ptice i kravu da izbjegnu gnjevu suda, koliko je više izlaza načinjeno za tebe i mene, koji smo potomci njegova stvaralaštva. Koliko je više izlaza načinio za nas. Mi osjećamo Duha Svetog kako povlači naša srca. Dolazi čas, vidimo sjene atomskog doba, vidimo sjene hidrogenskog doba, vidimo slamanje naroda, buđenje Izraela. Narodi se slamaju, Izrael se budi. Znaci koje su proroci unaprijed navijestili. Dani pogana su odbrojeni, sa strahotama opterećeni. Vratite se, o raspršeni, svom vlastitom. To je put danas. Svi znate Haywoodovu staru pjesmu. Dan otkupljenja je blizu, ljudska srca otkazuju zbog straha. Budite ispunjeni duhom. Vaše svjetiljke uređene i čiste. Pogledajte gore. Vaše otkupljenje je blizu. Oluje dolaze. Ima jedno skrovište. O blagoslovljeno skrovište, ono je u Kristu. Pognimo svoje glave samo na trenutak. Želim da razmislite iskreno i dostojanstveno sljedećeg trenutka. Jeste li ikada pronašli to blagoslovljeno skrovište od gnjeva? Zapamtite, ne postoje 2 skrovišta. Postoji samo jedno. Možda ste dobar član neke crkve protiv koje nemam ništa zlo reći. No ako je to sve što imate i vaš život nije uspoređen s knjigom Djela apostolskih, ako Duh Sveti koji ispovjedate da imate ne čini da živite kako su oni živjeli u knjizi Djela apostolskih i vaš život bi mogao napisati neku drugu knjigu, bolje poslušajte upozorenje. Ako je prvi trs donio crkvu 50-nice, drugi trs, to jest grana iz trsa, će donijeti drugu crkvu 50-nice s iskustvom 50-nice. Možda donosi iste plodove koje je prva crkva imala. Prebivate li vi u tom blaženom svetom prisustvu Gospodina? Jeste li prešli iz smrti u život? Odmarate li se na nekim emocijama, nekom psihološkom utjecaju ili nekom intelektualnom govoru? Ili neprestano prebivate u njegovom prisustvu s plodom duha u svom životu? Strpljivost, dobrota, krotkost, blagost. Možete li podnijeti da netko govori o vama, a vi ih volite toliko dok u svom srcu molite za njih? Ili je to mala sebična molitva, o Gospode, znam da treba moliti za njega, ali o ne, brate, da li ta slatkoća i ljubav od Boga, o prođi kroz moju dušu, o duše sveti, prođi kroz moju dušu, ako niste pronašli to mjesto sigurnosti, moj brate. Ja ću jednog dana posljednji put posjetiti Phoenix. Koliko ja znam, to može biti ovaj put, posljednji put evanđelje će se propovjedati preko ove propovjedavnice. To može biti ovaj put, ja ne znam, izgleda da smo strašno blizu kraja vremena. Izrael se vratio u svoju domovinu, posljednji znak koji je dan. Gledao sam jednu sliku neku večer kako vode svoje stare krome i s brodova i stvari ulaze. Oni su rekli, jeste li se vratili u domovinu umrijeti? Rekli su, ne, vratili smo se vidjeti Mesiju. Ne brinite, smokva pušta svoje pupoljke. To je posljednji znak. Barjak, najstarija sastava na svijetu, vijori nad Jeruzalemom. To je sada zasebna nacija sa svojom vlastitom vojskom. Oslijepljena za kratko vrijeme, ali ponovno se okuplja. Bog je to obećao. Tada će biti kraj pogana.
oni iščekuju Mesiju. Znate, Boga su jednom pitali, ti možeš li zaboraviti Izraela? Rekao je, koliko je visoko nebo, koliko je duboka zemlja, izmjeri je. Prorok je rekao, ne mogu. On je rekao, ne mogu ni ja nikada zaboraviti Izraela. On je zjenica mog oka. To je posljednji znak. Isus je rekao, kada vidite da smokvino drvo pušta svoje pupoljke, znajte da je vrijeme blizu. Čak na vratima. Izrael počinje biti obnovljen, imaju svoj vlastiti novac. Otprilike prije 4 tjedna imaju svoju vlastitu valutu, sve potpuna je nacija. Što čekamo? Završenje pogana. I posljednji znak koji je bio prorokovan da će biti dan poganima dokazan je pokazanje naciji i diljem svijeta. Kao što su učinili u danima Sodome, kada je rekao, gdje je Sara žena tvoja? Stranac, kako je on znao da je to bila Sara i kako je znao da je ime Sara i da je Abrahamova žena? Rekao je, ona je u šatoru iza tebe i Sara se nasmijela u sebi. Od straga u šatoru, čovjek je rekao, zašto se Sara nasmijela? Isus je rekao, kad se to dogodi, vrijeme je pri ruci. Već smo ga vidjeli, prošao je, sljedeći je sud. Jesi li u tom blagoslovenom skrovištu, prijatelju? Bože, budi milosti. Ako nisi, a želiš da te se sjetim večeras u molitve, bi li podigao svoju ruku? I reci, brate Branham, moli se za mene. Bilo gdje u zgradi, digni, Bog te blagoslovio i tebe, i tebe, i tebe, to je dobro, Bog te blagoslovio, to je, Bog te blagoslovio. Hoće li još netko reći, sjeti me se, brate Branhame, Bog te blagoslovio, brate, Bog te blagoslovio, sestri, Bog te blagoslovio tamo natrag. Bog te blagoslovio skroz natrag od straga mlada dama. Gospođu ovdje, Bog te vas blagoslovio, da, Gospod blagoslovio, gospodine, vas također. O, to je divno, još netko, samo podignite svoju ruku. Kažete, brate Brankama, što to znači? Bog te blagoslovio, sestru, Bog vas blagoslovio tamo, draga gospodine, Bog vas blagoslovio ovdje dame. To je divno. Što to znači, brate Brankama, kad podignem svoju ruku? Znate li, prema znanosti ne možete podići svoje ruke. Da u vama nema života, ne biste to mogli učiniti. Znanost ne zna što je život. Oni znaju da je život, ali oni ne znaju što je to, ne mogu to načiniti. I što je to? Znanost kaže da vaše ruke, gravitacija drži ruke dolje. Isto kao što drži vaše noge na tlu, ali imate duha u sebi i taj duh nešto je bilo blizu vas. Isus je rekao, nitko ne može doći k meni osim ako ga prvo privuče moj otac, a svi koji mi je otac dao doći će k meni. Niste li sretni večeras znajući da Bog može raditi s vašim srcem, da postoji mali glas tamo koji govori, dođi na sigurno. Promatrajte sada onoga tko k meni dolazi, nipošto neću izbaciti van. Što se moralo dogoditi? Vi ste morali imati nešto pokraj sebe što vam je reklo, u krivu si. O, možda pripadate crkvi, no u krivu si, još nisi primio Duha Svetog, nisi u arci. Kako dođemo u arku? Ne hodajući u nju. Kako ćemo ući u nju? Jednim duhom. Svi smo kršteni u jedno tijelo. Svi vjernici su kršteni u to jedno tijelo. Kako? Po Duhu Svetom. Ova će znamenja pratiti one koji vjeruju. Tu smo u tijelu. Sigurno. Ako niste, ne dopustite da vas Sotona večeras prezre dovoljno da vas priječi u podizanju ruke. Pa čemu to? To krši svako znanstveno pravilo. Kada podignete svoju ruku, to je pokazalo da je nešto u vama donijelo odluku, nešto veće od znanosti. Nešto što prkosi zakonima znanosti. Rekao je, u meni je duh koji govori da sam u krivu i jedan sjedi pokraj mene i kaže, prihvati me, podigao sam ruku prema mjestu s kojeg glas dolazi nebu. Budi mi milostiv, Bože, trebam te. Želim Duha Svetog, želim biti u sigurnosti, želim svoje grijehe ispod krvi i želim biti zapečaćen u tijelo Kristovo, tako da se mogu osjećati udobno, da mogu uživati zrake ozdravljenja, mogu uživati zrake božanskog isceljenja u svojoj duši, fizičko isceljenja u svom tijelu, hodajući sanjetom svakog dana sigurno. Bez obzira što časopis kaže novine, čuo sam od velikog časopisa koje nazivaju Biblija, otišao sam ka sigurnosti, bez obzira što se događa i dalje sam siguran. Za one koji, ako me smrt uzme, one koji su u Kristu, Bog će povesti zajedno s njim za njegova dolaska. I dalje sam siguran, smrt me ne može uznemiriti. Bog vas blagoslovi, gospodine, Bog vas blagoslovi. Netko drugi sada, prije nego se pomolimo, želim to sigurno prebivalište, brate Branhama. Ima li netko drugi tko nije podigao svoju ruku? Bog vas blagoslovio tamo, to je dobro. Bog vas blagoslovio tamo natrag od straga, to je divno. Sada, isti Bog koji vas je uvjerio da ste u krivu, ovdje je kako bi to ispravio s vama. Pognimo sada svoje glave cijelo vrijeme i molite. Samo razgovarajte s njim na svoj način. Ako ne možete učiniti ništa više nego samo
kao ovaj carnik što je udario, što se udario u prsa govoreći Bože budni milosti meni grešniku. To je sve što je imao za reći, Bog je znao ostalo. I on je otišao kući i opravdan. Neka bi vi otišli takve večeras sigurni od Oluje. Naš nebeski Oče, ovih nekoliko pomješanih i podijeljenih riječi, baš kao što sam se osjećao vođen da ih kažem, izašle su dalje. I molim se da na neki način, kao mali dječak ponavljajući abecedu, rekao je da je to jedino što je znao učiniti. Ti si znao sve riječi i ti si ih mogao oblikovati. Vidio si jednostavnost njegova srca, Bože. Opazi se na moje jadno srce večeras i vidi jednostavnost mog srca. A poruka je bila namijenjena, Gospode, u ljubavi i dragosti za ljude, da bi oni mogli pronaći ovaj počinak koji si ti dao meni i tisućama drugih, da bi znali Isusa, jedinog spasitelja njihove duše, da bi ih on odveo do našeg Boga Oca i da bi tamo bili sigurno ušuškani u njegova njedra, kroz njegovu probodenu stranu, i prihvatili ga i bili slobodni od osude. I mnogi večeras, Gospodine, da mnogi su podigli svoje ruke, što još mogu učiniti, Gospode, nego im reći da vjeruju. I ako oni vjeruju, a bili su iskreni u tome, nemoguće da nemaju vječni život u ovom času, jer ti si rekao, onaj koji sluša moje riječi, one su bile tvoje, možda nisu bile ispravno sastavljene, ali ih ti možeš sastaviti. A možda jesi onima koji su podigli svoje ruke, jer si rekao, nitko ne može doći osim ako ga ja ne privučem. I sve koji dođu, ja neću izbaciti, već ću im dati vječni život te ga uskrsnuti u posljednji dan. Znamo, Gospodine Bože, da si ti to dao. Podigli su svoje ruke, oni žele tebe. Sada, Oče, ispuni njihova srca dobrotom i milosrđem, Duhom Svetim. Neka ovo bude večeras. Neka ovo bude večer koju nikada nećete zaboraviti, jer je ovo večer kada ste su primili Isusa Krista kao svog spasitelja i bili ispunjeni Duhom Svetim. Dok su nam glave pognute, ako vjerujete da Bog čuje moju molitvu i željeli bi da položim svoju ruku na vas i molim s vama, ako ćete samo, dok su svi pognuti glava, a glazba stvarno lagana, molim vas, volio bih da koliko ih želi da dođu ovdje koji žele prihvatiti ovu veliku poruku spasenja i Duha Svetoga i kažu, brate Branhame, želim doći naprijed upravo sada prizivajući da sam bio u krivu, ali želim Duha Svetog da mi oprosti i bude ugodan meni sada i da mi mir kada potresana vremena. Znate, sve što se može uzdrmati bit će uzdrmano sada, ali mi primamo neuzdrmljivo kraljevstvo. To je Krist. Hoćete li doći i stati ovdje za oltarom sa mnom, dopustiti mi da vas držim za ruku i molim s vama. Ako hoćete, ustanite i dođite sada, dok sada tiho pjevamo. Vi koji ste digli ruke, dođite sada ovamo i stojite za oltarom, samo na trenutak ako želite, dok mi pjevamo ovaj stih sada. Dolazim kući. Što ako je ovo posljednji put kada ćete ikada čuti ovo? Razmislite o tome, što ako je ovo posljednji put? Što ako sirena zazvoni nakon izlaska na ulicu? To ste vi, oni dolaze po vaše tijelo. Što ako oko 2 sata ujutru pozovu liječnika, to je srčani udar? Mladi ili stari? Neće li ovo zazvoniti? Dođite sada u sigurnost, molim vas, jer ćete morati stajati u posljednje dane. Ja dolazim kući. Dolazim kući. Dolazim kući. Bog vas blagoslovi, Gospodine.
možete li samo ustati i sići dolje s ovim drugima koji stoje ovdje oko oltara? Dođite! Sada dolazi sud, hoćete li doći? Hajde svoje grijehe ispovjedite sada, nećete morati ići na sud. Bože blagoslovi ovaj par koji je upravo došao. Bog vas blagoslovio gospodine, to je dobro. Bog vas blagoslovio mlada dama. Dođite pravo do dolje, dođite gospodine. Odlutao sam daleko. Hajde moj španjolski brate. Sada dolazi. Hoćete li ustati sada i doći ovdje dolje? Pomolimo se, dođite u zaklon. Dopustite mi da ovo kažem upravo dok orgulje nastavljaju svirati. Poruka večeras je poruka ljubavi, milosti i upozorenja. Sutra na večer ova poruka može biti u ušima negdje drugdje. Poruka osude i suda. Dok ima milosti u njoj, dođi i primi to. Hoćeš li, prijatelju? Moram vas susresti s ovim. Ono što sam rekao večeras, jednog dana, hoćete li doći? Pustite, neka milost govori za vas dok pjevamo još jedno. Sada dolazim kući, hoćete li to učiniti? Samo ostanite ovdje, sestro draga. Vi svi ostanite ovdje, molim vas, samo trenutak. Želim imati molitvu s ovim na oltaru. Samo neka ostane tamo gdje jesu. Dakle, još jedno. Ustanite, dođite, hoćete li, pozivam vas. Sada moj grešni brate, dođi sestro, kupljeni njegovom krvlju za kojeg je Krist umro. Hoćete li doći sada? Dopustite da vas uvjeri ovaj veliki čas kada sud visi nad vratima nacije, vratima svijeta. Hoćete li doći? Molim vas, umjesto Krista, dođite Kristu dok možete, neka bude milost, a ne sud. Sada pjevušimo to. Ima li još nekog samo trenutak dok sada čekamo ovdje? Drugi zauzimaju svoje mjesta oko onih. Nije li ovo ugodno vrijeme? Ne znam. Možda je samo meni. Ali ja se osjećam tako dobro upravo sada. To je ono za čim čeznem. To je ono što volim. Kad sam bio dječak propovjednik, sestra jednog propovjednika mi je jednom rekla, htjela je ići na ples sa mnom. Rekao sam joj da ne idem na ples. Ona me je zamolila da je odvedem na predstavu. Nisam to htio učiniti. Rekao sam, ne idem na predstave. Ona je rekla, u čemu onda uživaš? Rekao sam, dođi sa mnom na skup. Te noći sam držao skup u šatoru. Bio sam tek dječak, oko 21 godinu mladić. Te noći nekoliko ih je došlo do oltara. Vidio sam je kako sjedi tamo od straga, plačući. Mahao sam joj rukom. Rekao sam, postavila si mi pitanje sinoć večeras. Ga mogu odgovoriti. Rekla je, što je to bilo bili? Rekao sam, ovo je najveća radost mog vremena. Vidjeti grešnike da dolaze, neko zadovoljavajuće nešto u mom srcu. Samo govori mi, dolazim kući. Ja volim ovu ugodu. Osjećaš se baš kao da je Duh Sveti prisutan, zadovoljan. Dobro si učinio. Ovo je priprema za službu iscjeljenja. Prvo, duhovno iscjeljenje. Tijelo Kristovo je bolesno. Ono treba iscjeljenje, duhovno tijelo.
sada pogledajte svoje glave, svi molimo, svi budimo moliti. Moraš imati nešto divna skupina muškaraca.